Dobar dan, danas ćemo govoriti o jednadžbi kružnice. Prisjetimo se, kružnica je skup svih točaka ravnine jednako udaljenih od jedne čvrste točke. Zadanu čvrstu točku zovemo središte i označavamo slovom S. Danu udaljenost središte i točke kružnice zovemo polumjer ili radijus kružnice i označavamo sa malo r. Idemo odmah na prvi primjer. Nacrtajmo u koordinatnom sustavu kružnicu sa središtem u točki S-2, 3 i polumjerom 4. Koje svojstvo zadovoljavaju koordinate točaka te kružnice? Dakle, lako ćemo nacrtati, to nam nije problem. Evo ga točkica S-2, 3. Uzeli smo 4 jedinične dužine u šestar i nacrtali kružnicu. I sad ide onaj bitni dio zadačića, a to je pitanje koje svojstvo zadovoljavaju koordinate točaka te kružnice. Znači, ono što je bitno, to je da bilo koja točkica na ovoj kružnici zadovoljava svojstvo da je od središta, odnosno od točke S udaljena za 4. Dakle, udaljenost od S do T je 4. Pa, ako to uvrstimo u formulu za udaljenost dviju točaka, za koju znamo kako glasi, dakle, točka T s koordinatama x, y, točka S s koordinatama -2, 3 i njihova udaljenost je 4, onda to izgleda ovako. Ovu jednakost koju smo dobili možemo iskvadrirati, ove strane su pozitivne i dobili smo ovako nešto. X plus 2 u zagradi na kvadrat plus y minus 3 u zagradi na kvadrat je 16. Ovo tu što smo dobili, s obzirom da je točka T s koordinatama x, y bila bilo koja točkica na kružnici, ona zadovoljava ovakvu jednadžbu i ovdje je riječ upravo o jednadžbi kružnice sa središtem u točki S-2, 3 i polumjerom 4. Sad ćemo to isto napraviti i općenito. Dakle, koordinate središta kružnice označavat ćemo sa SPQ, dakle P će nam biti apscisa središta, a Q ordinata središta, a polumjer kružnice sa malim slovom R. Znači, što mora zadovoljiti točka na kružnici? Točka s koordinatama x, y je na toj kružnici, ako i samo ako vrijedi da je njena udaljenost od središta jednaka R. Uvrstimo formulu za udaljenost dviju točaka, evo ga, drugi korijen iz x minus p na kvadrat plus y minus q na kvadrat je r, iskvadriramo tu jednakost i ovo što smo dobili, x minus p na kvadrat plus y minus q sve na kvadrat je r na kvadrat je jednadžba kružnice u općem položaju. Idemo je malo prokomentirati kako ona u stvari izgleda. Vidimo ovdje ta središta, dakle P i Q su središta kružnice, ovo je kvadrat polumjera. Jako važno i na to ćemo morati paziti da je ovdje u jednadžbi kružnice su minusi ispred P i Q. Pa kaže primjer 2 da napišemo središte i polumjere kružnica s danim jednadžbama i nacrtamo ih. Da vidimo, evo prve jednadžbe kružnice, x minus 8 u zagradi na kvadrat plus y kvadrat jednako 25. Naravno uspoređujemo sa jednadžbom kružnice, tu odmah vidimo da je p jednako 8, da je q jednako 0 i da je r kvadrat 25, odnosno polumjer je 5. Evo ga, dakle središte ove prve kružnice je točka s koordinatama 8, 0, a polumjer je 5. Idemo na drugu, da vidimo. Očito je p jednako 0. E sad, ovdje imam y plus 1. U jednadžbi kružnice treba pisati y minus q. Što to znači? Pa to znači da je q jednak minus 1. I još vidimo ovdje da je r jednako 4. Tako je, središte kružnice je točka s koordinatama 0, minus 1, a polumjer te kružnice je 4. I evo još jedna kružnica. Pogledajmo. Opet imamo ovu pričicu sa plusićima, znači p je minus 2, q je minus 2 i r na kvadrat je 2, što znači da je r korijen iz 2. Sad kad imamo središta i polumjere, nije nam problem nacrtati sve tri kružnice u koordinatnom sustavu, evo ih. Ćemo samo malo prokomentirati, sve su nam lijepi cijeli brojevi, izuzev ovog posljednjeg polumjera koji je korijen iz 2. Kako ćete nacrtati točno kružnicu sa polumjerom korijen iz 2? Pa znamo da je korijen iz 2
hipotenuza malog pravokutnog trokutića s katetama 1, 1. Jednostavno ćete u šestar uzeti ovu ovdje dijagonalu malog jediničnog kvadrata i ona je korijen iz 2 i tako smo lijepo točno nacrtali i ovu kružnicu. Primjer 3. Idemo obratno, napišite jednadžbe kružnice sa slike. Sada imamo slikicu. Sa slikice ćemo pročitati središte i polumjere, a onda kad znam središte i polumjere, naravno bez problema ćemo napisati jednadžbe kružnica. Idemo na prvu kružnicu, evo ovo je K1. Njeno središte, gledamo na slikici, ima koordinate minus 10,2. Njen polumjer se ovdje lijepo vidi, da vidimo, dakle brojat ćemo ovdje kvadratiće, evo ga 2, 4, 6, njen polumjer je 6. Dakle, jednadžba prve kružnice glasi x plus 10, jer je p bio minus 10, plus y minus 2 na kvadrat jednako 36, što je 6 na kvadrat. Da vidimo drugu kružnicu, to je ova ovdje, evo ga S2, polumjer, središte joj je 0,-2, da vidimo polumjer se opet lijepo vidi, evo ga 2, 4, polumjer je 4, njena jednadžba je x na kvadrat jer je p bio 0, plus y plus 2 na kvadrat, q je bio minus 2, je 16. I treća kružnica, ona je sa središtem u ishodištu, dakle p je 0 i q je 0, a izgleda kao da ne možemo ovdje vidjeti taj polumjer, ali ovdje je polumjer 5, premda nije ovdje baš skroz jasno sa slikice. U svakom slučaju, evo njena jednadžba glasi x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 25. Dakle, kružnica sa središtem u ishodištu, središnja kružnica. Primjer 4. Nacrtajte kružnicu sa središtem u točki S 4 minus 1 i polumjerom 5. Odredite nepoznate koordinate točaka A 4,y i E xe,5 tako da kružnica prolazi tim točkama. A prvo ćemo nacrtati kružnicu, evo je sa središtem u 4 minus 1, polumjerom 5. I da vidimo što mi u ovom primjeru trebamo naći. Mi trebamo naći nepoznate koordinate točaka A za početak, tako da ona bude na kružnica. Da vidimo, točka A ima koordinate 4, ne znam koliki je y, 4, i sad ovdje ako malo bolje pogledamo slikicu, mi u stvari lijepo vidimo koordinate te točke. One postoje znači dvije točke, A1 i A2 koje će zadovoljiti dano svojstvo. Evo, ovdje bi bila jedna točkica s koordinatama 4, 4, a dole druga s koordinatama 4, minus 6. Da vidimo točkicu E, njoj ne znamo kolika je apscisa, ali joj je ordinata 5, i vidimo da ne postoji točka na kružnici takva da joj je ordinata jednaka 5. Dakle, ovdje smo imali jako lijepe brojeve i sve smo to mogli sa slikice jednostavno zaključiti. Često nam to neće biti moguće, pa ćemo mi ovaj zadatak riješiti i računski i uvjeriti se zaista računom da smo bili u pravu. Da vidimo kako. Prvo ćemo napisati naravno jednadžbu ovu kružnice koju smo nacrtali, dakle njeno središte je 4 minus 1, polumjer je 5, pa njena jednadžba glasi ovako. Točke kroz koje kružnica prolazi zadovoljavaju njenu jednadžbu. Dakle, ova je točka A i poslije toga točka E leže na kružnici, što znači da zadovoljavaju njenu jednadžbu i onda njihove koordinate možemo uvrstiti u jednadžbu kružnice. Ovaj dio nam je jako važan i to ćemo stalno koristiti kad ćemo rješavati zadatke sa krivuljama. Činjenica da ako točka leži na krivulju zadovoljava njenu jednadžbu, pa nju možemo uvrstiti. Pa idemo to i napraviti. Evo koordinate točke A, dakle apscisa je 4 i ordinatu ne znamo. Uvrstimo lijepo u jednadžbu kružnice i tu smo dobili jednu jednadžbu s jednom nepoznanicom od kud ćemo izračunati koliki je ovaj y(a). Evo ga, dobijemo da ovaj kvadrat mora biti 25, pa je to moguće u dva slučaja, plus i minus 5. I evo one dvije točkice koje smo mi odmah lijepo uspjeli pročitati sa slikice, a sad smo se i računski uvjerili da sve štima. Idemo isto stvar analogno ponoviti za točkicu E. Evo je, uvrštavamo je u jednadžbu kružnice xe
i 5, sredimo ovo malo i dobijem da je ovaj kvadrat jednak minus 11 i jasno je da kvadrat ne može biti negativan i ne postoji točka s tim svojstvom što smo mi već na početku same priče i zaključili. Evo, tu smo znači na dva načina odgovorili na pitanje, bilo je jasno odmah jer su bili jako lijepi brojevi, što je odgovor na pitanje u zadatku, ali smo pokazali kako bi to računski dokazali. Primjer 5. Napišite jednadžbu središnje kružnice ako tetiva te kružnice duljine 6 određuje središnji kut od 38 stupnjeva. Sad smo tu naišli na neke pojmove na koje smo se susretali do sada, dakle središnja kružnica prije svega, to je kružnica sa središtem u ishodištu, pa s obzirom da je P0 i Q0 njena jednadžba glasi ovako. Dakle, što ja u stvari ovoj kružnici ne znam? Znam joj središte, ona je u ishodištu, ne znam polumer, a taj polumer bi trebalo izračunati iz ove činjenice da tetiva te kružnice duljine 6 određuje središnji kut od 38 stupnjeva. Tu će nam jako dobro doći nekakva skica, tu ćemo se malo prisjetiti kod kružnice. Tetiva je spojnica bilo koju dviju točaka. Ako krajeve tetive spojimo sa središtem, dobit ćemo uvijek jednako kraćan trokut. Ovo je naravno polumer RR. Duljina tetive je sve skupa, pa kako smo dobili jednako kraćan trokut, prepolovimo ga i gledamo ovaj pravokutan trokut ovdje u kojem se javlja, znači hipotenuza je polumer kružnice, jedna kateta je udaljenost tetive od središta, druga kateta je pola duljine tetive, a ovdje nad tom tetivom nalazi se središnji kut alfa. Naravno kad smo ga prepolovili trokut, da smo prepolovili i alfu. U svakom slučaju iz tog malog pravokutnog trokuta mi ćemo izračunati polumjer kružnice koju tražimo. Dakle, ovo je alfa pola, znam tetivu, to mi je nasuprotna kateta, želim hipotenuzu R, pa naravno sinus alfa pola je T pola kroz R. I odatle odmah imamo da je R T kroz 2 sinus alfa pola, sve to lijepo uvrstimo u kalkulator i izračunali smo polumjer kružnice. I ne zaboravimo odgovoriti na pitanje u zadatku, jednadžba kružnice glasi ovako. Nastavljamo dalje, idemo vidjeti što je to opća jednadžba kružnice. Znači, sad smo pokazali da sa središtem u točki SPQ i polumjerom R jednadžba kružnice glasi ovako. No, međutim, tu istu jednadžbu kružnice ja mogu zapisati i u drugačijem obliku. Idemo iskvaderirati ove zagradice. Znači, prvi na kvadrat, dvostruki prvi puta drugi, drugi na kvadrat. I tako i ovu drugu zagradu, prvi na kvadrat, dvostruki, drugi na kvadrat. Ako sad malo samo presložim redoslijed ovdje, dakle x kvadrat, y kvadrat, pa onda ide ovaj član koji ima x, pa član koji ima y i onda ovi slobodni članovi, dakle oni nemaju ni x ni y uz sebe. To znači da ovakav oblik jednadžbe kružnice ja u stvari drugačije mogu zapisati ovako. X na kvadrat plus y na kvadrat plus ax, dakle nekakav koeficijent uz x, plus by, neki koeficijent uz b i plus c kojim je slobodni član, pri svemu su znači a, b i c neki realni broj. Znači, što smo sad tu pokazali? Da svaku jednadžbu kružnice zapisanu u ovom obliku možemo zapisati i ovako. Ali ono što je nama jako važno, to je vrijedili obrat. Da li svaki zapis koji izgleda ovako, x na kvadrat plus y na kvadrat plus ax plus by plus c jednako 0, predstavlja u stvari jednadžbu kružnice. Pa idemo mi to na primjeru vidjeti i tu ćemo se razjasniti nedoumice. Ok, krećemo sa ovom prvom skupom točaka, x kvadrat plus y kvadrat plus 6x minus 4y plus 12 jednako 0. Ideja nam je, odnosno želja, da to zapišemo u ovom obliku. E sad, kako to namještam? S obzirom da je ovdje riječ o kvadratu binoma, znam da mi se tu javlja prvi na kvadrat dvostruki i drugi na kvadrat, ja naravno krećem tako što ću grupirati ove članove, stavit ćemo zajedno ove članove koji imaju x-ić, zajedno ove koji imaju y, i sad vidim da mi ovdje započinje sa x na kvadrat plus 6x
Znači, x na kvadrat mi je onaj prvi na kvadrat, 6x mi je dvostruki prvi puta drugi. Pa, ako mi je 6x dvostruki umnožak prvog i drugog, to znači da mi je drugi član bio 3. Znači, prvi član je x, 6x je dvostruki, znači drugi član je 3. Meni ovdje treba plus drugi na kvadrat i zato ja dodajem ovdje devetku. E sad, naravno, ako sam dodala devetku sa lijeve strane jednakosti, onda tu istu devetku moram dodati i sa desne strane jednakosti. Što smo sad tu napravili? Pa to da ovaj tročlani izraz ovdje predstavlja kvadrat binoma i umjesto njega mogu napisati x plus 3 u zagradi na kvadrat. Evo, polako namještamo znači ovu jednadžbu kružnice. E sad, potpuno isto stvar ćemo ponoviti sa y-ima. Dakle, tu smo grupirali y kvadrat minus 4y. Prvi član je očito y. Ako je dvostruki minus 4y, onda je drugi član 2. Mi moramo dodati drugi na kvadrat i dodajemo 4. Naravno i sa lijeve i sa desne strane jednakosti. I sad smo uspjeli ovdje dobiti x plus 3 na kvadrat plus y minus 2 na kvadrat, a sve slobodne članove ćemo premjestiti na desnu stranu jednakosti i ovo sad tu je jednadžba kružnice sa središtem u minus 3,2 i polumjerom 1. Evo, sad smo to vidjeli, znači kako ćemo ovaj raspisani oblik jednadžbe kružnice zapisati tako da možemo pročitati središte i polumjer. Naravno da ćemo mi to raditi istovremeno, namještati x-evi i y, neće to biti ovako dugačko, to je sad samo prvi primjerčić da malo pojasnimo što tu u stvari radimo. Dakle, nadopunjujemo do potpunog kvadrata i x-eve i y-ove. I ovdje smo u prvom slučaju, dakle u zadačiću pod a, zaista dobili jednadžbu kružnice. Da vidimo što je drugačije u primjeru pod b. Dakle, ove početni koeficijenti su potpuno isti, znači nadopuna ide jako slično kao u prethodnom primjeru, ali bi ovdje, kad se prebace svi slobodni članovi na desnu stranu, dobili nulu. Pa da vidimo što tu onda piše. Dakle, x plus 3 na kvadrat plus y minus 2 na kvadrat je jednako 0. Da li je ovo jednadžba kružnice? Dakle, s desne strane bi trebao biti kvadrat polumjera. Polumjer ne može biti 0 i to naravno nije jednadžba kružnice. Ali, što onda je? Ako je zbroj kvadrata jednak 0, to je moguće samo u slučaju kada su oba člana jednaka 0. Znači, x plus 3 mora biti jednak 0, pa x minus 3, y minus 2 mora biti jednak 0, pa y2. I ovdje je u stvari riječ o točkici. Dakle, ovu jednadžbu koju smo gore napisali zadovoljava samo točka sa koordinatama minus 3, 2 i naravno nije riječ o kružnici. U trećem slučaju kada sredimo ovaj izraz, s desne strane ćemo dobiti minus 7 i sada ovdje piše da je zbroj kvadrata jednak minus 7, što naravno nije moguće. Dakle, ne postoji nijedna točka koja će zadovoljiti ovu jednadžbu i sad smo vidjeli u stvari u ova tri slučaja da ovakav raspisani oblik može predstavljati jednadžbu kružnice. To će biti kada s desne strane dobijemo pozitivan broj, pa je on kvadrat polumjera, može predstavljati točkicu ukoliko smo ovdje dobili nulu ili jednostavno nema nijedne točke koja to zadovoljava ukoliko nam je desna strana negativan broj. Primjer 6. Odredimo jednadžbu kružnice. Koncentrične kružnici x na kvadrat plus y na kvadrat minus x plus 8y plus 14 jednako 0 koja pod a ima dvostruko veći polumjer od dane kružnice, pod b određuje krug površine 16π i pod c prolazi točkom t 5/5 minus 1. Ovdje je naravno riječ o tri različite kružnice, ali ono što je ovdje njima svima zajedničko, to je da su one koncentrične. Što to znači? Dakle, koncentrične kružnice imaju isto središte. Dakle, kada ja pronađem središte ove kružnice koja mi je dana, ja znam središte svih kružnica koje se meni ovdje u zadatku traže. Onda će mi nedostajati samo polumjer koji ću iz tamo nekog danog svojstva izračunati.
Naravno da onda krećemo tako da ćemo ovu kružnicu koja nam je zadana zapisati u općem obliku da bi joj pročitali središte. Dobro, pa prvo grupiramo, to smo već rekli, i sad ono što nam je ovdje malo nezgodnije. Dakle, prvi na kvadrat je x na kvadrat, dvostruki je minus x. Dakle, nije riječ o parnom broju, ako je dvostruki 1, onda je naravno onaj drugi bio 1/2 i zato mi dodajemo 1/4 i sa lijeve i sa desne strane jednakosti. Jer će sada ovo biti kvadrat binoma x minus 1/2. Sa y je stvar nešto jednostavnija, imali smo y kvadrat, ako je 8y dvostruki, onda je onaj drugi 4, pa dodajem 4 na kvadrat 16 i sa lijeve i sa desne strane. I evo, zapisali smo lijevu stranu kao x minus 1/2 na kvadrat plus y plus 4 na kvadrat, a kad ovaj 14 prebacimo na desnu stranu, dobili smo broj 9/4 koji je kvadrat radijusa. Dobro, evo sad ovdje vidim središte kružnice koju ja moram naći. Idemo na zadatak pod A, dakle mi tražimo kružnicu koja ima dvostruko veći polumjer od dane kružnice. Dana kružnica ovdje vidim da je r kvadrat 9/4, pa je r 3/2. To znači da moja kružnica ima dvostruko veći polumjer, odnosno njen polumjer je 3, središte je isto, pa evo jednadžbe kružnice, dakle sve je isto kao tu, samo što je s desne strane jednakosti 9 jer je polumjer dvostruko veći. Idemo na drugo pitanje, tražimo opet koncentričnu kružnicu koja određuje krug površine 16π. Površina kruga je r na kvadrat pi, pa ako je r na kvadrat 16, onda je naravno r4 i lako zapišemo jednadžbu kružnice, evo ovdje ide taj r kvadrat 16. I treći zadatak, tražim opet koncentričnu kružnicu, znači znam je središte, ne znam je polumjer, koja prolazi točkom T 5/2 minus 1. E sad se prisjetimo da smo već imali nešto slično, a to je da ako točka leži na kružnici, ona zadovoljava njenu jednadžbu i mi ćemo jednostavno ovu točkicu uvrstiti u jednadžbu kružnice, evo jednadžbe kružnice koje ne znam radijus, i uvrstili smo točkicu T. Odatle odmah izračunavam da je r kvadrat jednako 13 i dajemo odgovor na pitanje u zadatku. Znači u ovom primjeru smo imali pojam koncentričnih kružnica, kružnica sa istim središtem, imali smo namještanje kružnice u opći položaj i malo nešto tu, dakle formulicu za površinu kruga i činjenicu da ako točka leži na kružnici zadovoljava njenu jednadžbu. I za kraj, evo i domaće zadaće, 5 zadataka, nisu teški, to riješite i idući put nastavljamo dalje sa kružnicom. Pozdravljam vas!